Što se tiče Rusije kao vojne sile, ova invazija je poprilično trežnuće iskustvo za rusku vojsku. Ono što su Rusi do sada uspjeli osvojiti je oko 2/3 regije Donbas. Dakle, zauzeli su oko 15% ukrajinskog teritorija, ali zapamtite da je ovaj rat počeo s Putinovom namjerom da okupira cijelu Ukrajinu, da izbaci vladu, uspostavi vlastitu vladu i efektivno pretvori Ukrajinu u veliku Rusiju. Ali ne ide baš sve po planu. Izgleda kao da će Rusi ući u zimu sa svim svojim vojnim ciljevima samo djelomično postignutim. Predsjednik Putin nema vojno iskustvo, bio je samo regionalni časnik KGB-a u Dresdenu. To je bila njegova uloga u vladi sve dok nije postao premijer. Iako imaju moderne podmorske i zračne snage, njihova vojska je još uvijek relativno nereformirana. Krenuvši u bitku prvi put nakon 1945. godine, pokazalo se koliko loše vode velike operacije. To je otvorilo oči ne samo nama na zapadu koji gledamo sa strane, nego i ruskom vrhovnom zapovjedništvu koje je mislilo da su mnogo bolji nego što su se pokazali. Rusi su povukli trupe sa svih drugih mjesta u kojima su bili uključeni, kako bi ih poslali u Ukrajinu. Tako su ruske snage sada kod baltičkih država, Estonije, Latvije, Litve, puno tanje nego što su bile. Ruske granice sada su otvorenije nego što su ikada bile, jer su sve svoje trupe morali koncentrirati u Ukrajinu. Također nema mnogo vojnika koji brinu o granici s Kinom i vjerujte, to je granica koja ih jako brine. Plan ruskog predsjednika Vladimira Putina da mobilizira stotine tisuća rezervista već ima ozbiljne i sustavne probleme i neće dobiti čak ni vojnike niske kvalitete. Putin je naredio djelomičnu mobilizaciju Rusa s vojnom obukom, uključujući one koji su umirovljeni, kako bi bili poslati na prvu crtu bojišnice. Ovaj potez pozivanja vojnih rezervista u oružane snage dogodio se prvi put do Drugog svjetskog rata. Ovaj potez potaknuo široke prosvjede u ruskim gradovima, što je rezultiralo masovnim uhićenjima. Pokušaj mobilizacije ljudi za pomoć u invaziji na Ukrajinu već polako propada. Ruski mobilizacijski sustav bori se s izvršenjem zadaće i vjerovatno neće uspjeti proizvesti mobilizirane pričuvne snage, čak ni one niske kvalitete. Također postoji izvještaj na društvenim mrežama od ruskih blogera te vojnog osoblja koji kažu da stari muškarci, studenti i civili bez prethodnog vojnog iskustva primaju nezakonite obavijesti o mobilizaciji. Ministarstvo obrane također je reklo da Putinovi pokušaji mobilizacije možda samo pojačavaju neuspjeh. Na tiskovnoj konferenciji održanoj u srijedu, tajnik Pentagona Pat Ryder rekao je da je vjerovatnije da su ruski rezervisti zapravo umirovljenici i ljudi bez vojnog iskustva, stoga neće biti dovoljno obučeni ili pripremljeni za bitku na prvoj liniji u ovako kratkom roku. S druge strane, Ukrajina se bori za opstanak, što znači da može izdržati ovaj rat jako dugo. To je velika zemlja, najveća država u Europi nakon Rusije. Ima populaciju od 44 miliona ljudi. Kažu da mogu staviti pod oružje milion ljudi i to je vjerovatno tako. Ali zasigurno znamo da mogu imati oko 700 tisuća vojnika. To znači da imaju dovoljno vojne snage da nastave i održe se. Ali oni se mogu održati i nastaviti boriti samo ako ih Zapad nastavi podržavati oružjem, potporom i novcem. I to je jedno veliko ako. Jer samo ako je Zapad spreman preuzeti određeni rizik da održi potporu Ukrajini, tada Ukrajina može nastaviti ovaj rat onoliko koliko i Rusija, a možda i dulje. A ako želite znati što bi se desilo kada bi Putin lansirao nuklearnu raketu te počeo nuklearni rat, pogledajte u ovom videu. Te naravno lajkujte ovaj video i pretplatite se na naš kanal za još više videa poput ovoga.